Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav u emisiji Ključ zdravlja, kojem naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja te promicanja zdravstvene kulture kroz razgovore sa zdravstvenim djelatnicima, ali i pacijentima. U ovoj tjednoj emisiji Ključ zdravlja donosimo. Liječnici upozoravaju. U Hrvatskoj je svaka treća osoba pušač, a od bolesti vezanih uz pušenje godišnje umire oko 14.000 ljudi, što je grad veličine Makarske. Potreba za logopedima u društvu sve je izraženija, a nedostatak logopeda u Hrvatskoj sve je veći, što uzrokuje nedostatak nužnog stručnog kadra. Hrvatska je pri samom europskom dnu u oralnom zdravlju. Gotovo 90% populacije treba neki od dentalno-medicinskih zahvata. U svijetu puši 3 milijarde i 300 milijuna ljudi, a prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, od posljedica pušenja svake godine umire oko 6 milijuna ljudi. U Hrvatskoj svaka treća osoba je pušač, a bolesti vezane uz pušenje predstavljaju ozbiljan javnozdravstveni problem koji iziskuje odlučnu reakciju zakonodavaca. Čak 30% Hrvata su pušači. Po broju žena koje puše vodeća smo zemlja u Europskoj uniji, a muški pušači su na 7. mjestu te crne neslavne ljestvice. Prema procjenama, u Hrvatskoj od bolesti vezanih uz pušenje godišnje umre oko 14.000 ljudi. Nažalost, od 5 najvećih ubica današnjeg svijeta, bolesti srca i krvnih žila, moždani udar, na 3. mjestu kronična opstruktivna bolest pluća, 4. karcinom pluća, 5. upale dišnog sustava, pneumonije, sve te bolesti su posljedica pušenja. Neke su izravno uzrokovane pušenjem, nekima doprinosi, pogoršava težinu. Duhanski dim uzrokuje u organizmu oksidativni stres, koji je jedan od najvećih biokemijskih razarača cjelokupnog organizma, prvenstveno zbog toga što stvara, odnosno pojačava razvoj ateroskleroze, a ako znamo da su krvne žile prisutne u cijelom organizmu, u svim organima, znači onda oboljevaju i drugi organi, ne samo pluća, znači pluća direktnim udisanjem i još putem oksidativnog stresa iz cirkulacije. Oko 95% umrlih od raka pluća bili su pušači, stoga su preventivni liječnički pregledi iznimno važni kod ranog otkrivanja bolesti uzrokovanih posredno ili neposredno udisanjem duhanskog dima. Smatra se da bi svaki pušač bar jednom godišnje trebao provjeriti svoju plućnu funkciju, da bi se moglo usporediti sa onom od prošle godine ili prije par godina, da se vidi da li je došlo eventualno do patološkog pada plućne funkcije, kako bi on bio pod češćom onda kontrolom pulmologa. A što se tiče probira, raka pluća nije baš jednostavno na temelju obične radiološke snimke pluća konvencionalne procijeniti promjene manje od 5 mm. Zato je potreban ipak CT. U Hrvatskoj za sada ne postoji moderan CT uređaj nove generacije koji bi mogao precizno detektirati promjene na plućima, no postoji inicijativa kojom bi se u doglednoj budućnosti mogao osigurati takav dijagnostički uređaj. Ako uspijemo otkriti samo 10% karcinoma da uspijemo otkriti na vrijeme, znači da ćemo spasiti svake godine 300 ljudskih života ili 100 ljudskih života. Pa to vrijedi sasvim sigurno nebrojeno više nego li je tih 15 milijuna kuna. Jasno, da bi se takve stvari mogle raditi, pored uređaja mora se složiti jedan ne samo gradski nego nacionalni program. To je nešto što će struka učiniti, što nije problem. Kadrovske ljudske kapacitete u KBC u Zagrebu, klinici za plućne bolesti imamo, dakle to je najmanji problem. Duhanski dim sadržava preko 4000 kemijskih sastojaka, od kojih je oko 400 otrovnih, a 43 kancerogenih. Jedan od glavnih sastojaka je nikotin, spoj koji izaziva ovisnost. Kako bi se prestalo pušiti potrebna je snaga volje, a kako navode liječnici, dobrodošla je i pomoć zakonodavaca. Postoji cijeli niz metoda kako ljudima pomoći. Jasno, mi to ne možemo učiniti umjesto osobe, svaka osoba sama za sebe mora donijeti odluku, međutim može se stručno pomoći, može im se pomoći organiziranim akcijama kroz škole nepušenja, može im se pomoći ne samo savjetima liječnika, medicinskih sestara, nego jednako tako psihologa, psihijatara. Može se pomoći najviše da se cijelo društvo počne govoriti o tome. I to na način koji stvarno je objektivan i točan.
Dalje kako se može pomoći je nečim što je u Hrvatskoj relativno se doima kao nepopularno, ali zapravo ispravna mjera, to je povećanjem cijene cigareta. Ali ne ovim malim pomacima kojima se mi bavimo. Malo usporedite Hrvatsku sa ostalim zemljama Europske unije, pa ćete vidjeti da je kod nas kutija cigareta 2 ili 3 puta jeftinija nego u bilo kojoj drugoj zemlji. Znanstveno je dokazano da jedna cigareta skraćuje život 8 minuta, iz čega proizlazi kako osobi koja puši 30 cigareta dnevno, dan je kraći za 4 sata, a godina 2 mjeseca. Sve više djece treba stručnu pomoć, no te pomoći nema. Potreba za logopedima u društvu sve je izraženija, a nedostatak logopeda u Hrvatskoj sve je veći. Na burzi rada nezaposlenih logopeda gotovo nema. Njihovo prosječno vrijeme traženja posla manje je od 10 dana, no unatoč tome iznimno malo osoba odluči se za školovanje za logopeda. Što je uzrok manjku logopeda, te koje su moguće društvene posljedice, rekla nam je predsjednica Hrvatskog logopedskog društva Draženka Blaži. Koliko uopće u Hrvatskoj ima trenutačno logopeda? Pa u Hrvatskoj zaposlenih logopeda ima negdje oko 500 do 600 ukupno. Naravno više ih ima općenito, ali neki naravno ne rade u svojoj struci. Trenutno zapravo bismo mogli reći da je u Hrvatskoj situacija da na 7000 stanovnika imamo jednog logopeda. Je li ta brojka uopće dostatna? Da, apsolutno nije. Naime, ako gledamo samo po nekakvim statističkim parametrima kako je to u Europskoj uniji s kojom se jako, u kojoj jesmo i sa zemljama Europske unije se volimo uvijek uspoređivati, onda moram reći da je to ispod razine Europske unije iz razloga što u Europskoj uniji postoji jedan standard prema kojem na 4,5 do 5 tisuća stanovnika se zapošljava jedan logoped. U Hrvatskoj, nažalost, to nije tako. Iako moram reći da je situacija sada daleko bolja nego što je bila prije 10 godina, ali još uvijek izrazito nedostatna i nedostatan je broj logopeda koji rade. Što je uopće uzrok to u nekakvom kroničkom nedostatku logopeda? Pa s jedne strane je trend povećanja poremećaja u području komunikacije, jezika, govora, glasa, slušanja i poremećaja gutanja kojima se logopedi bave, koji dolazi po svim kliničkim i statističkim istraživanjima, znači dolazi do porasta broja poremećaja u cijelom svijetu. Pri tome su to često složeni poremećaji koji više nisu kao što se nekada moglo naći jednostavni jednostruki pa su i brzo rješivi, nego su to vrlo često složeni poremećaji koji se tretiraju dugo godina. I to na jedan način sasvim sigurno stvara liste čekanja, gužvu, jer ne možete brzo završiti određenu terapiju. Drugi razlog je sasvim sigurno taj što su roditelji svjesniji teškoća i puno prije i puno češće i više traže logopeda. A treći razlog je taj što je ovaj Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet jedina visokoškolska ustanova u Republici Hrvatskoj koja obrazuje logopede i godišnje ih može upisati 50. Kvota od 50 na područje Republike Hrvatske i na sve poremeće i teškoće kojima se logoped bavi sasvim sigurno nije zadovoljavajuća. Ovaj manjak logopeda, kakve se uopće mogu biti društvene posljedice zbog njega? Pa sustav je već sad na kritičnoj razini. Vi imate jako puno danas nezadovoljnih roditelja koji čekaju na dijagnostiku po godinu dana, a nakon toga čekaju na terapiju još godinu dana. To je veliki problem. Kad je to tako, roditelji onda naravno pronalaze sva moguća druga rješenja. Odlaze u privatni sustav, što je legitimno i u redu, apsolutno. Međutim, ono što nije u redu je da naš, općenito naš sustav, naša država, nedovoljno dobro prepoznaje potrebe privatnog sustava u smislu logopedije, te recimo na logopedsku uslugu zaračunava PDV, što roditeljima značajno otežava dostupnost i povećava cijenu. Druga stvar je da imamo problema, da tada imamo zapravo jednu sivu zonu. Kada imate potrebu za određenom strukom, onda različite druge srodne struke
koje nisu logopedija, samo su joj srodne, pokušavaju naći svoje mjesto unutar toga i pokušavaju pružiti uslugu koju roditelj prihvati, a da zapravo nije svjestan da usluga nije na razini kvalitete, jer ni stručnjak koju je pruža nije na razini kompetencija magistra logopedije. Tako da imamo velikih problema, kritično je već sada. Evo, nadamo se, mi smo sada u postupku kao Hrvatsko logopedsko društvo za ozakonjenje logopedske djelatnosti na način, jel, da ima struka svoj zakon, da više nismo po različitim sustavima, nego da svojim zakonom reguliramo djelatnost, pa se nadamo da ćemo na taj način i zaštititi naše korisnike. Ljudi iza telefonskog broja hitne medicinske službe iznimno su važni. Osim zaprimanja poziva unesrećenih ljudi i trijaže, te nužnih medicinskih savjeta, dispečeri se s vremena na vrijeme susreću s osobama koje zloupotrebljavaju broj hitne pomoći jer im je dosadno. Dispečerke sve moraju saslušati i na brzinu odlučiti o čemu se radi, a najmanja pogreška može biti kobna. Zavod za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije organiziran je tako da je centrala u Krapini još 8 ispostava gdje dežuraju timovi. A osim Krapine tu su Zabok, Zlatar, Donja Stubica, Pregrada, Klanjec, Konjšćina, Marija Bistrica. Znači do 2011. godine, dok zavod nije profunkcionirao, dok se nije odvojio, ta djelatnost je bila u sklopu Doma zdravlja. Znači 2011. mijenja se zakonska osnova temeljem koje se djelatnost hitne medicine mora znači preusmjeriti u novu zdravstvenu ustanovu i tom prilikom je i kod nas to saživjelo. Da bi svi timovi radili organizirano, potrebna im je služba koja zaprima pozive pacijenata te nakon kratkog razgovora s njima odlučuje o daljem postupanju. Recite, otkud zovete? Otkud zovete? Tuhelske Toplice. Pa broj telefona vam je ove koje imam prikazana. Telefon. Dobro, recite u čemu se radi, kako vam možemo pomoći. Recite koliko stare dijete. A 26 godina ste se javljali liječniku. Ali imate u Tuhelskim ambulantu, pa možete doktorici se isto javiti. Da, popodne, od 1 možete. Je li boli trbuh? Boli. Onda bude ipak trebalo to pogledati. U međuvremenu ima temperaturu? Nema. Znači puno tekućine. Ne baš kamilicu, ona malo nadražuje. Na povraćanje. Mentu možete, šipak, tamne čajeve. Krapina, Zlatar na dražbu. U redu, Zlatar. Dobro, gospođa, evo kako smo se onda dogovorili. Probati čim više tekućine, ako možete nekakvu juhu skuhati. No, doma. Tako, može. Možete malo riže unutra zakuhati umjesto tjestenine. Ma dobro, može i to. Onako, sve na žličicu pomalo, bez obzira što povraća, nešto ipak ostane u organizmu. Tako da stalno nešto pomalo stavljate, da nekakav dvopek, sve laganije. Mjeriti temperaturu i javiti se onda svom liječniku. U međuvremenu, ako se bi nešto događalo, da bi počeo taj trbuh jako boljeti ili bi ona bila jako, jako slaba, onda ponovo nazvati. Ovaj poziv nije spadao u grupu crvenih poziva kod kojih se tim odmah upućuje na intervenciju. Znači, to je poziv koji spada u nehitne pozive, odnosno u treću kategoriju zeleni stupanj, koji ne zahtijeva hitnu obradu. Dobio je savjet za pružanje pomoći i javiti se svom liječniku u slučaju bilo kakvog pogoršanja bolesti, opet se može javiti u medicinsku prijemnu dojavnu jedinicu. Znači, imamo 3 stupnja hitnosti, imamo crveni, žuti i zeleni. Crveni stupanj je najhitniji, znači on zahtijeva crveni odgovor. Prilikom znači crvenog odgovora mi moramo primiti poziv i obraditi taj poziv unutar 1 minute, te ga moramo predati timu kojeg ćemo uputiti na intervenciju. Znači, imamo 1 minutu za prijem i obradu poziva, te za predaju poziva timu i oni moraju u toj drugoj minuti izaći van na intervenciju u slučaju crvenog kriterija. Znači, to je sustav e-hitne. To nam je novi sustav, odnosno koristimo se njime već godinu dana, možda malo i više.
Svaki poziv koji se primi, svi pozivi su snimani. Znači tako da se zna svi pozivi koji su upućeni u hitnu medicinsku službu i svi odlazni pozivi, od nas svi se pozivi snimaju. Znači tu imamo prijem poziva, sva vremena znači nam se bilježe koliko nam vrijeme poziva traje, u koliko sati smo pedali, znači bitno je pratiti polazak timova, javljanje timova kad su došli na intervenciju, kad odlaze, kad su ušli u bolnicu, znači sva vremena se moraju pratiti. Znači ovo vam je nadzor sustava, preko tog nadzora mi pratimo naše timove. Znači imamo novu reorganizaciju mreže, sad imamo 6 timova T1 i 2 tima T2. Kroz dan, kroz noć imamo znači 8 timova, znači timovi 2 koji su nam kroz dan u Klanjci u Konjšćini, kroz noć i za vikend su tim 1. Tim 1 je tim s liječnikom, a tim 2 su medicinske sestre od kojih je jedna vozač. Medicinski dispečeri pružaju pomoć svima koji nazovu, iako pojedini pozivi ne spadaju u hitne slučajeve. Tada dispečeri pruže savjet ili pomognu na neki drugi način. Karijes ima oko 80% svjetske populacije. U zemljama centralne i jugoistočne Europe oralno zdravlje sve je lošije, a Hrvatska nije izuzetak. Kako bi se pobudila svijest roditelja i djece predškolskog uzrasta o važnosti redovitog odlaska stomatologu, pokrenut je pilot projekt Zubna putovnica. Oralno zdravlje je sastavni dio općeg zdravlja i važan čimbenik ukupne kvalitete života. Samo zdrava usna šupljina omogućuje prehranu, govor i socijalni kontakt bez teškoća. Dok zapadne i sjeverne europske zemlje bilježe trend smanjenja karijesa, na jugu kontinenta, uključujući i Hrvatsku, karijes je i dalje javnozdravstveni problem. 20 godina nemamo kvalitetnu preventivu i dobili smo doista bolestnu djecu, oralno zdravlje djece je vrlo loše. CAP indeks, taj famozni CAP, on je vrlo visok, svakako ga ovim načinom moramo spustiti. CAP indeks, to je pokazatelj stanja zubiju. Za Hrvatsku iznosi nešto manje, za školsku djecu procjene su nešto manje od 4. Takvu situaciju imamo samo još u nekim zemljama, da ne kažem gotovo da je u drugim zemljama Europske unije povoljnija situacija, i ono čemu se teži je da taj CAP indeks bude ispod 1, a on se odnosi i na karijes i na ovaj izvačen zub i na zub koji je saniran. Znači sve skupa se u njemu računa. Na loše oralno zdravlje nacije, kako navode stručnjaci, utjecali su brojni čimbenici. Od loše strukturiranog zdravstvenog sustava do nemara pojedinaca za vlastito zdravlje. Ukinute su ambulante školske dječje, zapravo dentalna medicina. Znači one ne postoje više pri školama, što je djeci bilo puno jednostavnije jer su mogli imati dakle i preglede u samoj školi pod nekakvim satom razredne nastave, kada bi ih razrednik mogao odvesti i na pregled. Djeca moraju biti s djecom jer oni međusobno sebe hrabre. Čak i ona anksiozna djeca, kad vide oni svoje kolege koji se dobro drže, odustaće ono, i biti, pravi će se barem malo hrabriji. Dakle, djecu treba vratiti pedodontima. Ne četkamo redovito zube, ne odlazimo doktoru dentalne medicine, nemamo jednu adekvatnu skrb, dakle dijete pod kontrolom. Znači kad bi se vratile u sustav natrag ambulante za predškolske ambulante, školske ambulante, onda bi se ta briga o pacijentima školske populacije bolje vodila. Kako bi se unaprijedilo oralno zdravlje djece prije upisa u prvi razred osnovne škole, Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za javno zdravstvo pokrenuli su pilot projekt Zubne putovnice, jedinstvenog obrasca koji između ostalog ima za cilj potaknuti redovite preglede kod doktora dentalne medicine. S ovom aktivnosti želimo imati obuhvat cijelih populacija učenika da odlaze redovito kod doktora dentalne medicine, kako bi se ti promjene karijesne na vrijeme uočile i što prije sanirale, i kako bi se kroz preventivne upute i postupke smanjio karijes, nastanak novih karioznih promjena. Što je važno? Važno je da znamo otkud krećemo, da znamo podatak kako stoje naša djeca sada i kako će stajati za određeno vrijeme. To će pokazati putovnica.
zubnom putovnicom roditelji, djeca i liječnici dentalne medicine dobit će priliku bolje se upoznati, dogovoriti kontrolne preglede te naposljetku stvoriti naviku redovitih posjeta radi očuvanja oralnog zdravlja. Karijes je moguće kontrolirati edukacijom i preventivnim aktivnostima, smanjenjem unosa hrane i pića koji sadržavaju šećere, održavanjem oralne higijene pranjem zuba te redovitim pregledima kod doktora dentalne medicine. Pridržavanje ovih naputaka u konačnici će rezultirati smanjenjem sveukupnih financijskih troškova na individualnoj i nacionalnoj razini te poboljšanjem općeg zdravlja i kvalitete života. Mladi ljudi s psihičkim smetnjama nakon školovanja teško dolaze do posla. Najčešća smetnja integraciji takvih osoba u društvo su predrasude okoline. Kako bi se psihijatrijski liječene osobe snašle u okolini, Udruga Putokaz provodi stalne edukacije, druženja i radionice s ciljem lakšeg zapošljavanja i boljeg upoznavanja s vlastitom bolešću. Osobe s psihičkim smetnjama nisu konkurentne na tržištu rada, zbog čega je potrebno potaknuti poslodavce da ih zaposle. Ako netko ima dijagnozu, to ne znači da nije radno sposoban, poručuju iz Udruge Putokaz, koja potiče rehabilitaciju psihijatrijski liječenih osoba. Pa evo, možda da se negdje razgraniči, da nisu zapravo svi, da postoje različite dijagnostičke kategorije tih poremećaja, da zapravo psihički poremećaj nisu jedan poremećaj. Neko možda ako je imao određenu dijagnozu ne znači da nije radno sposoban. Znači da se jednostavno ne generalizira, nego da se vidi zapravo šta se može učiniti u tom smjeru. Kako bi se potaknulo zapošljavanje ove grupe teško zapošljivih osoba, održan je simpoziji Imam dijagnozu, nemam posao, koji je nadogradnja programa pomoći osobama s psihičkim poteškoćama koji se provodi u zdravstvenim ustanovama. Nastavak profesije koja je određena i lijekovima i razgovorima i našim ambulantama i okruženjem u kome se bolesnici nalaze, bilo da su u dnevnoj bolnici, u ambulantnom programu ili leže u stacionaru, kada izađu van i dalje trebaju zapravo itekako pomoć i različite programe kako bi se i u obitelji bolje osjećali, kako bi i obitelji zapravo imale kroz jednu potporu u tom prihvaćanju, ponovnom prihvaćanju svojih članova, a društvo isto tako, mislim prije svega na lokalnu zajednicu, da se ti ljudi ponovo kad se vrate osjećaju da su jednako vrijedni, da imaju jednaka prava. Cilj Udruge Putokaz je pripremiti osobe s psihičkim smetnjama nakon bolničkog liječenja za svakodnevni život, a nakon toga i za rad. Mi smo svjesni da su i naši bolesnici samo dio društva, ali isto tako naš cilj je da kroz liječenje ti ljudi se ne samo maknu od svoje dijagnoze, da se osjećaju subjektivno dobro, nego da su socijalno, radno, obiteljski, funkcionalni i zapravo da sudjeluju ponovo u svim vidovima društvenog života. Jedan od čestih problema je da se osobe s psihičkim smetnjama ne smatra invalidima, iako oni podliježu pod tu kategoriju te imaju sva prava iz novog zakona o profesionalnoj rehabilitaciji. Općenito, situacija sa zapošljavanjem osoba s invaliditetom nije onako kako bismo mi željeli biti. I ako gledamo baš kategoriju osoba sa mentalnim oštećenjima ili psihosocijalnim invaliditetom, kako ih nazivamo danas, te su osobe koje su najviše stigmatizirane općenito u svim područjima života, a pogotovo na području zapošljavanja. Radi se o invaliditetu koji nije lako prepoznatljiv i koji izaziva jako puno predrasuda od strane društvene sredine, a pogotovo od strane poslodavaca. Poslodavci imaju određene strahove u odnosu na osobe koje imaju određenu vrstu psihičkih smetnji, i često puta su upravo psihičke smetnje su razlogom dugotrajnih bolovanja i razlogom napuštanja posla, razlogom preranog umirovljenja. Udruga za podizanje kvalitete života Putokaz osnovana je s ciljem pojedinačnog i obiteljskog liječenja, rehabilitacije i resocijalizacije psihijatrijski liječenih osoba i članova njihovih obitelji. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Gledajte nas i iduću subotu u isto vrijeme. Prijedloge i komentare možete nam poslati elektroničkom poštom ili putem Facebooka. Srdačan vam pozdrav i ostanite uz program Mreže TV.